Ti nam pjevati? Neću pjevati, ja sam stand-up komičar. A stand-up to volimo. Da, to da. Volimo, onda ćemo na ti. Ja ne znam, čim je neko više od mene, ja govorim vi. Ja se ispričavam. Jedna sam od rijetkih žena u toj branši, što je zapravo dobro jer volim biti posebna. Dobar dan. Dobar dan. A nisam još razbila strah od javnog nastupa. Još uvijek imam dosta jake treme i kako se zove, znam i čak i fizički biti loše, ali trudim se to nekako kad počnem nastupati sakrit. Mogu? Malo ćemo preseliti u Slavoniju koja je zabilježila pad, i to veliki pad prehrambenih proizvoda od kada je ugostila najvećeg pravaša Hrvatske Antu Đapića. Također, od kada je on tamo stalni građanin, zabilježili su i najveću stopu porasta potresa jer je odlučio na njihovu nesreću malo džogirati poslije objeda. Isto tako, primijetili ste vjerojatno da čovjek jako puno fuflja, a to je jednostavno zato što su mu...